U crkvi Svete Trojice u Prijedoru povodom velikog hrišćanskog praznika Božića svetu liturgiju služio je protojerej Mladen Majkić u sasluženje sveštenstva, a prema tradiciji posle molitve i pričešća. Pravoslavni vjernici uputili su se kućama gdje su uz bogatu trpezu dočekali polaznika koji po opštem vjerovanju donosi radost i sreću u domove. Zapravo Božić je dan radosti, dan slavlja, dan veselja, kada se raduje nebo i zemlja. Kada pjevaju anđeli nebesku pjesmu slava Bogu na visinama, na zemlji mir, među ljudima dobra volja. I zato pravoslavni hrišćani svuda u svijetu znaju i umiju tu radost podijeliti, ne samo sa svojima bližnjima i sa hrišćanima, nego sa svim ljudima i svim stvorenjima ovoga svijeta. Ovom prilikom neka radost Božića osjeti cijela vaseljena i svaki vjerujući čovjek koji Hrista doživljava kao svoga spasitelja i svoga izbavitelja. I ovom prilikom čestitamo svim pravoslavnim hrišćanima ovaj veliki praznik sa riječima prošlosti, riječima sadašnjosti i riječima budućnosti. Mir Božji, Hristo se rodi. I stanovnici Prijedorske regije najradosniji hrišćanski praznik Božić dočekali su na dostojanstven način i u duhu pravoslavne tradicije. Želio bih svima da vam se zaželim sreću, zdravlje, najpreče ljubav i da vam se sve želje ostvari. Da u životu mir vlada, da u životu praštanje vlada, da u životu i u narednoj godini budete zdravi, veseli i sa svima mogućima što može da se kontaktira, ostvarite kontakt, živjeli i zdravi bili. I sretne Božić, jutrošnji dan, udrušcom mir Boži i Hrista rodi, vajstvo i Hrista rodi. Te želim ovom prilikom svojoj ulici, ženi, djeci i svim porodicama širom ovoj našoj zemlji kugli. Živjeli neko vam je sasuću u zdravlju. Božić je neizrečiva radost, jer se Bog spušta među ljude, postaje čovjek i otvara nam vrata vječnosti. Da nije te nade, vjere na život na zemlji bio bi besmislen. Zato i vjernici u Prijedoru posle velikih iskušenja u bliskoj prošlosti, teške sadašnjosti, gledaju u bolje i srećnije sutra sa velikom vjerom i nadom, što je posebno izraženo u ove svečarske dane.